Ja se nadam, obzirom da smo mi I dalje korona-free destinacija, da će turista biti još. Naravno, ovisi sve o situaciji normalno sa koronom, ali gledajući prognoze vremenske I dalje nas očekuje jako stabilno vrijeme. Vis je pogotovo lijepo jesen, upravo je u tijeku berba grožđa, potom slijedi berba maslina. Turisto interesiraju OPG-i, oni obilaze otok, nije dakle sve u kupanju, iako je more još uvijek toplo, prekrasno. Mislim da ne možemo se zaštititi od korone I vjerojatno ćemo svi to proći, tako da usporavanje toga da se ljudi zaražaju od jedan put vjerojatno je dobro, ali u tim trenutku predugo to traje I ima to, to je loše za turizam I za biznes. Da se bojimo. Eto Sonja, sad ćeš biti na televiziji. Pa korona ne hoda okolo, ne pliva po moru, ne leta po zraku. Moraš joj sam potražiti. Na kraju, evo sad, kad vratim malo unazad, onda razumijem zašto su gosti baš htjeli doći na otok Vis I vidjeti Komižu. Ipak otok, najudaljeniji otok, ima I taj dojam izoliranosti I u vrijeme koronavirusa I pandemije to je vjerojatno bio onaj psihološki okidač koji ih je nekako usmjerio na otok.